potrebama, mogućnostima i tako dalje. Ne znam što nam više ostaje, nemamo ekonomiju, nemamo slobodu kretanja, evo internet nam nije sad slab jer smo svi na njemu i serveri su preopterećeni. Zabrinut sam, evo što da kažem, po pitanju ono toga što ljudi očekuju od budućnosti, odnosno što misle da je rješenje za ovaj problem u kojoj smo se našli, u ovu situaciju, neću reći problem, nego baš situaciju. I kako se tebi to čini? Je li će ovo biti kraj populizma, kao što neki vrlo optimistično očekuju? Ono, sad ćemo napokon riješiti te populiste, ili je ovo tu tek njihov uzlet? Pa ja bih rekao da imamo da nas dvije faze čekaju. Jedna faza je ova faza gdje je država u kontroli, gdje ljudi ne mogu normalno izlaziti van, ne mogu ići na posao, i ta faza koliko ona dugo bude trajala će imati posao i imati jedan efekt, a kada dođe faza, ja mislim da ćemo moći izaći van iz kuća i vratiti se svojim poslovima, ćemo ući jedan drugu fazu. Zašto? Zato jer u ovoj prvoj fazi mogu se čak možda i složiti s tobom da populizam kao takav je malo otišao svijest ono, na stražnje sjedalo, zato jer to je situacija isto i sa ono što sam ranije rekao sa medicinom. Kada dođeš u bolnicu, onda tvoja ideologija je sekundarna u odnosu na činjenicu što će ti doktor reći, kada je operacija, što ti treba, koji lijek i ovo. Dakle, da sada ja mislim da populizam se smanjuje samo u onom segmentu da realno niko sad neće gledati teorije ravne zemlje, liječenja vaginalnim kristalima i ono, u horoskopu što mi piše o koroni, to stoji. Ljudi će se okretati prema institutima, prema institucijama, prema doktorima, prema znanstvenicima, biolozima, kemičarima. Ali ja mislim kad ta faza stane, će se stvari vratiti na normalno, jer osoba koja ode, koja se puno moli i onda ode doktoru i onda doktor liječi, ta osoba neće odjednom shvatiti genijalnosti empirijske medicine, nego ta osoba nju ništa ne garantira da se vrati na stasi. Tako da se ja više bojim te druge faze. Ta druga faza će biti faza u kojoj možemo očekivati da će nakon razrušene ekonomije se pojaviti glasovi koji će se pozivajući na nekim, i to isto moramo razumjeti, u Hrvatskoj populizam ne mora nužno značiti da je jednak svim drugim populizmima. U Hrvatskoj je populizam ujedno, populizam sam po svojoj definiciji ne mora biti loš, on je neka ideja borbe protiv elite. Sada, da li u Hrvatskoj ljudi su u krivu kada kažu narod vjeruje da je politika korumpirana? Pa mislim da nisu u krivu. Sad, pitanje je da li neko ko kaže ja ću uvoditi narod da se borim protiv korupcije, pitanje je da li je on populist, da li njemu vjerujete da on to stvarno iskreno misli, to da li će to iskreno raditi, ili on samo išao pratiti što ljudi misle. Tako da, nakon faza 2, kada izađemo van i ekonomija bude u rasulu, će ja mislim biti nevjerojatno plodna za populizam i populizam svih mogućih oblika. Dakle, od lijevog socijalnog do desnog nacional-socijalnog. Zašto? Jer tada će ljudi zahtijevati brze akcije, brze reakcije, velike promjene, osvetu bi se ja čak usudio reći, jer jednog dana kad budemo skupljali ko je propao, ko nije, za svaku vijest koja bude o nekome koji se zbog politike izvukao van, u biti možemo to zvati tajkunizacija 2.0, privatizacija 2.0, što bi nam se moglo dogoditi. I u tom trenutku ja očekujem da bi moglo biti dosta populista i u Hrvatskoj koji će se javljati. Neki od njih neće govoriti laži, ali nije bitno što političar zaista priča, puno je bitnije što on radi. Ali kužim te, a s neke druge strane, ko da su nestali neki tereni za neke postojeće oblike populizma, na primjer odnos prema migrantima, prema Srbiji, prema granicama općenito, u principu ne može više populist ništa reći ono što vlada već nije napravila. Zatvorila posve granice, migranti uopće više nisu tema, treba nam jaka država, nekako nestalo je migranti. Migranti neće biti tema, ali će onda biti tema. Jer ako recimo migranti ne budu, kod njih ne bude sređeno korona, odnosno ulaganje koje imamo trenutačno u migrantske valove, a recimo Hrvatska bude, onda će populizam prema imigrantima porasti ne u smislu eto oni su sad muslimani koji žele uništiti sve kršćansko ili oni žele uzeti nama poslove, što će isto ako dođe do ekonomske krize biti pitanje, nego ujedno oni i nose bolesti. Tako da jedna stvar je
šta će vlade raditi, ne raditi, druga stvar kako će biti izabran. Ne mora politički političar pobijediti na ideji nečeg što ne postoji. On može pobijediti na ideji da ono što postoji nije dovoljno jako. Tako da, ono što mene jako brine je što u Hrvatskoj je ogroman broj ljudi ovisi od države i živi od države. I on neki rade za državu, i ako se ne sjećam, kada je ministar Pavić još bio ministar rada, on se negdje pohvalio, rekao je mladi u Hrvatskoj najviše žele raditi u državi. E sad, ako ćemo imati ekonomsku krizu, to radno mjesto će biti realno ipak ograničeno. Ako će biti ikakve stvarne reforme, definitivno državna uprava i ekonomija nakon ove cijele situacije će se morati paziti šta će biti, koliko će ona biti veća. Mi već imamo veću nego Europska unija. Mi bi za barem 5% trebali smanjiti sutradan po pitanju koji su standardi Europske unije i u odnosu na koliko mi trošimo na nju, to mislim, ne koliko ona velika i što ona sve radi. A i to smo ogromni.